Radnjom između Turskog kulturnog centra Yunus Emre u Mostaru i turske općine Kayseri upriličen je kurs kaligrafije u sklopu pomenutog kulturnog centra. Kurs kaligrafije je pokrenut prije 3 mjeseca, a najuspješniji polaznici, njih 12, dobili su nagradno putovanje u Istanbul u trajanju od 7 dana. Cilj putovanja je bio usavršavanje u kaligrafiji kao i obilazak najznamenitijih kulturno-historijskih građevina. Munib Obradović je profesor kaligrafije u Turskom kulturnom centru. Jedan je od najistaknutijih kaligrafa u Bosni i Hercegovini, ali i šire. Svoje radove je izlagao širom svijeta. Kaže da je jako ponosan na svoje studente jer su za kratko vrijeme pokazali veliki napredak u umjetnosti lijepog pisanja. Jako zadovoljan. U prvom redu odzivom naših ljudi koji žele da uče kaligrafiju i vidi se da vole i cijene tu lijepu umjetnost. I mogu da kažem da je već uočeno da su mnogi jako brzo napredovali, to jest da naši ljudi imaju i dara za kaligrafiju, što se može vidjeti iz naših izvora kada je nekada u Mostaru bilo jako puno istaknutih kaligrafa. Edina je jedna od 12 najuspješnijih polaznica kursa kaligrafije. Kako kaže, već godinama gaji ljubav prema ovom vidu umjetnosti, a iz nagradne posjete Istanbulu nosi predivne uspomene i lijepa iskustva. Naša iskustva su zaista predivna. To je bilo jedno nezaboravno za mene iskustvo koje je bilo jako lijepo, ali nadasve i poučno. Naravno, po pitanju ovog polja kaligrafije, gdje smo imali prilike, kao što je sam profesor rekao, da vidimo dosta toga, ali ono što bih ja najviše izdvojila iz tog dijela jeste posjeta, dakle, konkretno određenim časovima, radionicama, gdje smo imali prilike da se suočimo, dakle, konkretno na način kako oni rade. Recimo, nadasve me je oduševila posjeta poznatom kaligrafu Husein Efendi Kotlu, koji je trenutno kada smo bili držao čas kaligrafije za gospođe koje su taj čas bile prisutne. Kurs kaligrafije nije jedini kurs u sklopu Turskog kulturnog centra Yunus Emre u kojem najuspješniji polaznici imaju priliku da osvoje nagradnu posjetu Turskoj. Naime, i najuspješniji polaznici kursa turskog jezika imaju priliku osvojiti nagradno putovanje u Istanbulu u trajanju od mjesec dana, kao i najuspješniji studenti odsjeka turskog jezika i književnosti na Univerzitetu Džemal Bijedić, koji također kroz slične projekte mogu dobiti priliku da borave u Turskoj. Ono što je specifično za projekat kursa kaligrafije jeste da će se drugi dio ovog projekta realizovati u Mostaru, gdje će tokom jula mjeseca boraviti 15 umjetnika kaligrafije i polaznika njihovih kurseva u uzvratnoj posjeti. Bu projenin ikinci kısmında Temmuz ayında İstanbul'dan 15. I ono što je naš osnovni cilj jeste da pomognemo, da budemo nekakav most, odnosno način na koji će se polaznici kurseva kaligrafije u Istanbulu i ovdje u Mostaru spojiti, razmijeniti iskustva i naravno da spomenem još i to da će prilikom njihove uzvratne posjete u Mostaru biti organizovana zajednička izložba kaligrafije, znači onoga što su u proteklom periodu naučili i uradili učenici kaligrafije u Istanbulu i ovi ovdje kod nas u Mostaru. Mesela önümüzdeki Nisan ayında Muyaga Komadine'den... Kao što vidite, naš je cilj da na razne načine i realizujući različite projekte omogućimo što većem broju ljudi ovdje iz Mostara, iz našeg kantona koji pokrivamo, da im omogućimo odlazak u Tursku, da se sa onim što su učili, ali sam već na kojem polju se realizuje taj program, upoznaju na licu mjesta u Turskoj ili sa turskim jezikom da savladaju malo bolje ili evo kao što je bio slučaj sa kursom kaligrafije da izbliza na licu mjesta upoznaju vrijedno. Kroz kurseve koje nudi Turski kulturni centar Yunus Emre, građani Mostara imaju priliku da nauče i usavrše se u kaligrafiji i turskom jeziku, ali da uz pomoć malo truda dobiju priliku boraviti u jednoj od najljepših zemalja svijeta.